Dobro večer, uistinu i čast i zadovoljstvo mi je i ove godine, evo večeras vas ovdje pozdraviti u prvom redu naše sportaše i sportske djelatnike i sve one ljude koji daju svoj doprinos kroz cijelu ovu godinu, prošlu godinu, a naravno i sve ove godine, jer čuli smo široki vijek vrsti pritepitet sportskog grada, sad s punim pravo, to nam potvrđuju iz godine u godine rezultate koje postižu naši sportaši i u pojedinačnom i ekipnim sastavima. Sve to se događa zahvaljujući entuzijazmu na ljudi u širokom vijeku, od samih sportaša do onih koji podupiru naše sportaše i ovom prilikom zahvaljujem se svima kao gradonačelnik što daju doprinos da široki vijek nosi takvo ime, jer bez toga ne bi ovo sve moglo biti. Sve to počiva na našem gospodarstvu, našim gospodarstvenicima koji su uglavnom sponzori, a mi iz institucija trudimo se i radili smo sve što je našim bilo u mogućnostima da te projekte što se tiče stvaranja infrastrukture u širokom vijeku s kojom se možemo ponositi, iako nam dosta toga još nekih dvorana po nekim školama fali, ali dosta smo stvorili dobre uvjete, rekao sam opet u suradnji sa svim našim sponzorima gospodarstvenicima. Tako da danas možda je i lakše djelovati, intervjuirati. Ono su rekao, ali mene sjećam se vrlo dobro kad puno toga iskoro ništa nije bilo. Naravno da trebamo truditi se i da se stvore još i bolji uvjeti, ali vidimo evo, iz godine u godinu da naši sportaši uistinu postižu rezultate iz svjetskih razina, a Hercegovci su se potvrdili kroz našu prošlost da su, evo, tamo imamo i sad aktivnih sportaša iz Hercegovine koji se natječu u najvećim natjecanjima u raznim sportima. Evo, ja kao gradonačelnik ću i dalje naravno podupirati naših 20-ak i 2-3 kluba koja su registrirana u širokom vijeku i dalje je sve daju svoj doprinos ovim rezultatima, a da ne govorim ovdje sad koliko je to važno za mlade danas, da mladi imaju priliku da svoje slobodno vrijeme ne troše po ulicama i po tamo svim mogućim izazovima na kojima su izloženi danas, da ću i dalje podupirati i stvarati još i bolje uvjete. Mislim da smo na dobrom putu. Ja želim i dalje ovim ovogodišnjim dobitnicima čestitam ovom priliku i želim vam uspjeha, dobro i zdravlja, a posle toga će doći i uspjesiti u narednom vašem sportskom životu. I proglašavam ovu večer otvorenu. Živim, hvala. Teško je svu bogatu sportsku biografiju staviti na jednu karticu. Stankan za sebe voli kazati, volim i obožavam sport. Živim za sport, ali ne živim baš sportski, jer mi obveze to ne dopuštaju, ali kada imam slobodno vremena, onda sportom popunjavam to slobodno vrijeme. Stankan je dugo godina bio u upravi nogometnog kluba Široki Brijeg, odnosno od samog početka stvaranja ovakvog kluba kakav je danas. Par godina vodio je malo nogometni klub Libertas, koji je bio sastavljen isključivo od studenata sa sveučilišta u Mostaru i u kojem je igrao i današnji predsjednik Športskog saveza grada Širokog Brijega, gospodin Ivan Zeljko. Paralelno s tim, osniva atletski klub Široki Brijeg, koji je dao nekoliko vrlo dobrih atletičara, kao što su Luka Šakota, Martina Ivanković, Ana Marija Kožul, Antonija Martinović i drugi, a svi oni bili su prvaci BiH i Hrvatske. Trenirajući njih i s njima i sam se okušao u tom sportu, pa je prvi put sam i nastupio na Balkanskom prvenstvu za veterane u Zagrebu 2013. godine, i to u dvije za atletiku i atletičare nespojive discipline. 110 metara prepone, gdje je bio na veliko iznenađenje svih drugih
i 1500 metara gdje je bio šesti. Tri godine kasnije, dakle 2016. na Balkanskom prvenstvu u Novom Sadu, ponovno iste discipline i ponovno drugi na 110 metara prepone i deveti na 1500 metara. Uspjeh je veći jer se nikada nije bavio aktivnim sportom, kako bi mi danas rekli, nije bio profesionalac. Kada bi ga neki od atletičara pitali koje je vrijeme prijavio za nastup, odnosno koji mu je najbolji rezultat, Stankan bi odgovorio: vrijeme nemam, jer mi je ovo prvi put da istrčim ovu disciplinu i nikada se nisam bavio profesionalno ni u jednom sportu. Vi se borite za plasman i medalju, a ja iz ljubavi prema sportu i atletici, kazao bi Stankan. Posebno priznanje Upravnog odbora Športskog saveza za sportski pothvat godine. Stankan Ivanković, Atletski klub Široki Brijeg. Damir je počeo voziti za automoto kluba Revac iz Čapljine. 2008. godine završava sezonu na brdskim utrkama drugo mjesto. 2010. godine postaje šampion na kružnim utrkama. 2011. šampion zemalja bivše države. 2012. godine osniva svoj klub pod nazivom Automoto klub Široki uz pomoć gradonačelnika Širokog Brijega gospodina Mire Kraljevića. 2013. godine organizira brdsku utrku u Širokom Brijegu s ljudima i sponzorima iz Širokog Brijega. Iste godine dobivaju priznanje za najbolju organizaciju u državi i van nje. 2014. godine također priređuje istu manifestaciju gdje Roberta Ljubić završava na drugom mjestu, a Damir Ljubić osvaja treće mjesto u svojoj disciplini. 2015. godine Damir Ljubić postaje šampion BiH na kružnim utrkama. 2016. godine Damir Ljubić višestruki šampion u svojoj kategoriji na kružnim utrkama. Alen Ljubić postaje šampion, Robert Ljubić šampion. Ova obitelj ostaće upisana kako u BiH, tako i u svijetu, gdje do sada nitko nije nastupio kao otac i sin u jednoj utrci, te isti osvojili medalje. 2017. godina, dakle ova godina koja je pred nama, borite će se za zlatnu kacigu, te dobivaju poziv da voze za Crnu Goru, ali taj poziv odbijaju iz ljubavi prema svom gradu. Posebno priznanje Upravnog odbora Športskog saveza za sportski pothvat godine, Damir, Robert i Alen Ljubić, Automoto klub Široki. Naš je Široki uvijek obilovao športskim obiteljima. Jedna od takvih je obitelj Mile Pavičića Ličanina, koji je davne 1948. godine s obitelji došao u Široki Brijeg i tu ostao. Svih Milinih četvero djece imalo je športskog dara i svi su se bavili športom onoliko koliko je to bilo moguće u tadašnjim prilikama. Marija i Zlata bile su vrsne atletičarke i plivačice. Miroslava Didu i Antu Sulu privlačio je nogomet. Dida je rano, već u gimnazijskim danima, obukao majicu mladosti i kao jako mlad postao strah i trepet za vratare tada jake hercegovačke zone. Bio je klasični napadač i ubojiti strijelac. Teško je kazati je li bio uporniji, brži, lukaviji ili sportski drski, je li bio opasniji na zemlji ili u zraku. Protivničke obrane dobro su ga poznavale i čuvale, ali je uvijek nalazio načina nagudriti ih i zabiti pogodak. Ostala je legenda da je mladost jednom igrala važnu utakmicu gostima od koje je ovisio ostanak u ligi. Jedni didini suvremenici kunu se da se igralo u Stocu protiv Iskre, drugi pak ruku u vatru stavljaju da se igralo u Bileći protiv Hercegovca. Kao da je to išta važno. Važno je da je legenda ostala. Dakle, mladostaši su zaigrali bunker, a jedini istureni u napadu bio je Dida, kojemu su domaćini zalijepili dva čuvara. Od prve minute Dida je glumio ozljedu i jedva vukao navodno ozlijeđenu nogu, vidno šepajući, pa su njegovi čuvari bili uvjereni da im takav ne može napraviti baš nikakvu štetu. Do pred kraj utakmice bilo je 0-0, onda je Didi netko ubacio loptu u por, a Dida se od invalida pretvorio u hitru strijelu, sjurio prema vratima i zabio pobjednički pogodak, dok su njegovi zbunjeni čuvari nijemo promatrali kako im bježi.
dao je Dida puno važnih pogodaka za mladost, onda otišao studirati povijest u Sarajevo, ali redovito je dolazio igrati utakmice, te u jednoj sezoni zabio čak 3 hat-trika na 3 uzastopne utakmice. Treću godinu studija upisao je u Zagrebu, te je nastavio igrati nogomet u nekoliko tada jakih drugoligaša bivše države. U Sarajevu je nosio majicu Krasičkog Famosa, u Zagrebu Jedinstva, kasnije Zagrebački Plavi. Nakon što se kao profesor povijesti zaposlio u Valpovu, nastavio je igrati u drugoligaškom Belišću, gdje je ostao do kraja igračke karijere, a kasnije bio trener Belišća. Dida je bio jedan od rijetkih Širokobriježana kojemu je poznati menadžer Predrag Perkas-Naletilić ponudio angažman u Europi. Možda bi i napravio veliku karijeru, ali je netko spriječio da dobije putovnicu. Didini suvremenici i suigrači su jednom složni. U svoje vrijeme bio najbolji igrač mladosti. Dida je umro 2009. godine, u 67. godini života u Belišću, gdje je i sahranjen. Njegov mlađi brat Ante, poznat kao Sula, rano je zaigrao za juniore mladosti i rano se probio u prvu momčad. No čim je završio srednju školu, otišao je trbuhom za kruhom na Bauštelu u Njemačku. U Stuttgartu je godinama uspješno igrao za tamošnju Kroaciju Stuttgart. Valjda su športski geni razlogi što je Sulin sin Luka od malih nogu zavolio košarku i bio velika nada u svim uzrasnim kategorijama do ulaska u prvu momčad športskog ponosa Hercegovine, najtrofejnijeg širokobriješkog, hercegovačkog i bosansko-hercegovačkog kluba Hrvatskog košarkaškog kluba Široki. U izboru najuspješnijih športaša općine Široki Brijeg 2001. godine Luka Pavičić je proglašen najuspješnijim športašem juniorom. Kao svestran sportaš i Mile kao srednjoškolac osvajao je 2 puta prvo mjesto u atletskoj disciplini, skok u dalj na županijskim školskim igrama učenika srednjih škola Županije Zapadno-Hercegovačke. Posebno priznanje Upravnog odbora Športskog saveza za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog športa, športska obitelj Pavičić, ovo priznanje je primio Luka Pavičić, kojeg je uručio tajnik Športskog saveza Širokobrijega, gospodin Karlo Sota. Tak je rođen 1951. godine na Uzarićima. Osnovnu i srednju školu je završio u Širokom Brijegu, nakon završene gimnazije upisao fakultet za tjelesnu kulturu u Tuzli. Odmah nakon diplomiranja 1974. godine počeo raditi u osnovnoj školi u Širokom Brijegu. U istoj školi radio je do 1. rujna 2016. godine kada odlazi u mirovinu. Čitav svoj radni vijek je proveo prenoseći generacijama mladih ljudi tu ljubav prema športu i zdravom načinu života. Pored svoga redovnog rada kao nastavnik tjelesnog odgoja, vodio je razne športske sekcije i aktivno sudjelovao u pripremanju učenica i učenika za županijske igre. Dugi niz godina vodio je sekciju ženske košarke, gdje je trenirao i pripremao igračice za tadašnji ženski košarkaški klub. Nakon izvjesnog vremena krenuo je sa odbojkaškom sekcijom. Kako je to još od studiranja bio njegov najdraži šport, želio je probati zainteresirati djevojčice za taj iznimno lijepi šport. Bio je veliki izazov jer, kako znamo, odbojka se nikada nije igrala na ovim prostorima. Išao je polako, rastao interes, a svoju ljubav prema odbojci prenio je na sve djevojčice s kojima je radio u raznim sekcijama. Nakon upornog rada 2007. godine iz odbojkaške sekcije izrasta Hrvatski ženski odbojkaški klub, koji se danas kao Hrvatski ženski odbojkaški klub Smeč uspješno natječe u Superligi Federacije. Nakon dugogodišnjeg rada kao trener, danas je predsjednik tog istog kluba i još uvijek aktivan u odbojci, vodi i uživa sa najmlađom grupom djevojčica starosne dobi od 8 do 10 godina. Ponosan je na svoj dosadašnji rad jer je radio i radi ono što je uvijek volio. Nadamo se da će i dalje biti i ustrajati u sportu i pomagati onoliko koliko to bude mogao. Posebno priznanje Športskog saveza za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog športa, Tadija Vasić.
U kategoriji zaslužnih širokobrijeških športaša Upravni odbor Športskog saveza grada Širokobrijega dodijelio je priznanje Ivi Čuljku Đuliću. U njegovo ime ovo će priznanje primiti gospodin Mario Krkać. Ivo Čuljak rođen je 6. veljače 1944. godine u Širokom Brijegu. Kao student našao se od 1967. do 1970. godine u poznatom njemačkom sveučilišnom centru Heidelbergu. Tu je prvi put vidio tenis i zaljubio se u teniski šport. Kupio je prve teniske rekete i vratio se doma. S bratom je počeo igrati tenis na improviziranom igralištu prebacujući lopticu preko konopca. Rodila se ljubav za teniskim športom kojega su u našu općinu donijeli švicarski inženjeri koji su istraživali nalazišta boksita rude u Izbišnu još daleke 1934. godine. Gospodin Ivo Čuljak je 1993. godine izgradio prvo tenisko igralište u našoj općini te angažirao trenere Vučinu i Šimunovića iz Mostara. Nakon toga angažirao je trenera Željka Đevana koji je počeo raditi s djecom. Zanimanje je raslo iz dana u dan, iz godine u godinu. Godine 1995. Ivo je izgradio još dva teniska terena i time udario temelje teniskom centru Đulić, koji će postati popularan daleko šire od naše općine. Naime, u ljeto 1997. godine, za rekordnih 8 dana, izgrađen je zemljani teren sa tribinama za 3000 gledatelja, na kojem su spektakularni prijateljski meč odigrali Tomas Muster i Goran Ivanišević. Meč je izravno prenosila Hrvatska televizija, a bio je to prvi izravni TV prijenos jednog športskog događaja iz Širokog Brijega. Taj teren ubrzo je srušen, izgrađena su nova dva, a 2002. godine izgrađena je i polivalentna dvorana sa 4 teniska i 2 malo nogometna terena. Posebno priznanje Upravnog odbora Športskog saveza za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog športa Ivo Čuljak Đulić.